Između južnog vrha Floride, otoka Bermuda i Portorika proteže se područje Sjevernog Atlantika koje pokriva približno 1,1 milijun četvornih kilometara dubokog oceana. Nema fizičke granice. Nije označeno ni na jednoj službenoj pomorskoj karti nijedne vlade. Međunarodna navigacijska tijela ne priznaju ga kao područje posebne opasnosti. Ipak, od davnina i sustavno od sredine 20. stoljeća, ovo područje koncentrira gustoću nestanaka, instrumentalnih anomalija i neobjašnjenih pojava kojoj nema dokumentiranog ekvivalenta ni u jednoj drugoj zoni planeta. Povijesni zapisi bilježe više od 50 brodova i 20 zrakoplova nestalih u njegovim vodama, zajedno sa stotinama epizoda u kojima su cijele posade iščezle bez traga, navigacijski instrumenti otkazali istodobno i neobjašnjivo, spasitelji pronašli plovila savršeno netaknuta, ali potpuno prazna, a radijski signali naglo se prekinuli usred rutinskih prijenosa. Sam broj incidenata nije ono što najviše uznemiruje. Ono što ovu regiju pretvara u predmet ozbiljnog znanstvenog proučavanja jest način na koji se ti nestanci događaju. U većini pomorskih i zračnih nesreća u svijetu, čak i u onima najkatastrofalnijima, ostaju ostaci. Ostaju mrlje goriva na površini vode, fragmenti konstrukcije, plutajući predmeti, leševi. Forenzički istražitelji imaju nešto s čime mogu raditi. U Bermudskom trokutu nerazmjerno velik broj slučajeva obilježen je potpunim izostankom dokaza. Nema ostataka, nema tijela, nema uljnih mrlja, nema poslanih signala za pomoć, nema svjedoka. Ocean se zatvara nad svojim žrtvama kao da nikada nisu postojale. Ova specifična zona Atlantika ima geološke, oceanografske i meteorološke značajke koje je razlikuju od bilo koje druge regije svijeta. Portorikanska brazda, najdublja u Atlantiku s 8376 metara, nalazi se na njezinu južnom rubu. Golfska struja, jedna od najmoćnijih oceanskih struja na planetu, prolazi kroz njezino središte brzinama do 9 km na sat. Morsko dno sadrži dokumentirane naslage metanskih hidrata, čija destabilizacija može potopiti brodove u nekoliko sekundi. Meteorološki obrasci konvergiraju u toj zoni, stvarajući uvjete koji se u nekoliko minuta mogu promijeniti iz mirnih u smrtonosne. A geomagnetski podaci pokazuju lokalne anomalije koje utječu na analogne navigacijske instrumente izvan normalnih granica varijacije. Ništa od toga ne objašnjava u potpunosti ono što se ondje događa. Znanstvene teorije obrađuju dijelove misterija, ali nijedna ga ne rješava u cijelosti. 12 priča koje slijede predstavljaju najuznemirujuće epizode i pojave zabilježene u ovoj regiji, analizirane na temelju dostupnih dokaza i modela koje je znanost predložila kako bi ih razumjela. Dana 5. prosinca 1945. u 14 sati i 10 minuta 5 torpednih zrakoplova TBF Avenger poletjelo je iz pomorske baze Fort Lauderdale na Floridi kako bi izveli rutinsku navigacijsku vježbu iznad Atlantika. Misija je bila textbook, letjeti 160 milja istočno od Fort Lauderdale, skrenuti na sjever tijekom 40 milja, zatim se vratiti u bazu dovršavajući trokut iznad oceana. Nebo je bilo vedro. Zrakoplovi su bili u savršenom mehaničkom stanju i pregledani su istoga jutra. Poručnik Charles Taylor, zapovjednik formacije, bio je iskusan pilot s više od 2500 zabilježenih sati leta. Manje od 2 sata nakon polijetanja, kontrolni toranj u Fort Lauderdaleu počeo je primati zbunjene prijenose s leta 19. Poručnik Taylor izvijestio je da su mu oba kompasa otkazala istodobno i da ne prepoznaje nijedno geografsko obilježje ispod svojih krila. Njegove točne riječi, zabilježene u tornju: "Ne znam gdje smo, voda izgleda drukčije, nismo sigurni u svoj položaj, čini se da smo potpuno dezorijentirani." Zatim je Taylor izvijestio da instrumenti pokazuju kako su iznad Meksičkog zaljeva, iako ih planirana ruta nije vodila onamo. Zbunjenost se počela širiti među 5 zrakoplova. Ono što ovaj slučaj čini izvanrednim
nije samo početna dezorijentacija, nego kronologija onoga što se dogodilo tijekom sljedećih sati. U 16:25 Taylor je donio odluku da lete prema istoku, uvjeren da su iznad zaljeva i da će ih istok vratiti na obalu Floride. Ako su doista bili ondje gdje su vjerovali da jesu, ta je odluka bila ispravna. Ako su bili iznad Atlantika, ta ih je odluka udaljavala od kopna i uvodila u otvoreni ocean. U 17:50 komunikacije su postale isprekidane, ometane drugom radijskom postajom i povećanjem udaljenosti. U 19:04 sva je komunikacija prestala. 5 zrakoplova, 14 članova posade i 14 tona metala jednostavno su nestali. Odgovor mornarice bio je trenutačan i masovan. Operacija potrage mobilizirala je 242 zrakoplova, 18 brodova obalne straže i brojna civilna plovila. Hidroavion Martin Mariner s 13 članova posade i opremom za potragu poletio je u 19:27 kako bi sudjelovao u spašavanju. U 19:50 nestao je i taj zrakoplov. Teretni brod koji je plovio tim područjem izvijestio je da je u to vrijeme vidio eksploziju na vodi, što je ponudilo vjerojatno objašnjenje za Mariner, za koji se znalo da ima problema s parama goriva u skladišnom prostoru. Ali to nije objašnjavalo let 19. 11 dana intenzivne potrage nije donijelo nikakav nalaz, ni jedan jedini fragment Pet Avengera, ni prsluk za spašavanje, ni osobni predmet, ni mrlja goriva. Naknadna istraga mornarice proizvela je najzbunjujući mogući rezultat, završno izvješće u kojem se izjavljuje da je uzrok nestanka nepoznati uzroci. Admiral zadužen za istragu htio je u izvješće dodati da je let 19 možda odletio na Mars, ali nadređeni su ga uvjerili da ta rečenica ne pripada službenom dokumentu. Suvremene znanstvene hipoteze su brojne, ali nijedna nije potpuno zadovoljavajuća. Ona koja ima najviše potpore predlaže da se Taylor doista dezorijentirao, zamijenio Bahamski arhipelag s Florida Keysima, povjerovao da je iznad zaljeva dok je bio iznad Atlantika i poveo svoju formaciju prema sjeveroistoku, a zatim prema istoku, postupno ih uvodeći u otvoreni ocean, dok im nije ponestalo goriva i dok nisu prisilno sletjeli na more u uvjetima mrtvog mora i tame. Ocean s jakim valovima uništio bi i potopio zrakoplove u nekoliko minuta, a golfska struja raspršila bi sve površinske ostatke u roku od nekoliko sati, čineći ih neotkrivenima za zračnu potragu. Ova je hipoteza interno dosljedna, ali ostavlja 2 pitanja bez odgovora. Prvo, istodobni kvar kompasa u svim zrakoplovima formacije, fenomen koji je Taylor izričito prijavio i koji nema poznato mehaničko objašnjenje za 5 neovisnih letjelica. Drugo, ako su zrakoplovi sletjeli na more s gotovo potrošenim gorivom, čak i uz valove, aluminijski trup ne bi odmah potonuo i stvarao bi plutajuće ostatke satima, dovoljno dugo da ih zračna potraga provedena iste noći s desecima zrakoplova locira. Nije ih locirala. USS Cyclops bio je jedan od najimpozantnijih opskrbnih brodova mornarice Sjedinjenih Država u Prvom svjetskom ratu. Sa 165 metara duljine i stisnine od 19.360 tona pri punom opterećenju i kapacitetom za skladištenje više od 10.000 tona goriva ili suhog tereta, predstavljao je američko brodograđevno inženjerstvo u punini. Služio je s odlikom od 1910. opskrbljujući flote u Atlantiku, Karibima i Brazilu. Dana 4. ožujka 1918. USS Cyclops isplovio je iz luke Bridgetown na Barbadosu prema Baltimoru u Marylandu, natovaren manganom, metalnim mineralom ključnim za proizvodnju čelika u ratno doba. Na brodu je bilo 309 osoba, uključujući posadu, časnike i civilne putnike. Nikada nije stigao u Baltimore, nikada nije poslao nikakav signal za pomoć. Nisu pronađeni ostaci, nisu pronađena tijela. Mornarica Sjedinjenih Država nije uspjela objasniti njegov nestanak u više od 1 stoljeća. Nestanak u SS Cyclopsa do danas ostaje najveći gubitak života koji nije izravno povezan s borbom u povijesti američke mornarice.
Predsjednik Woodrow Wilson, kada je obaviješten, javno je izjavio: "Samo Bog i more znaju što se dogodilo velikom brodu." Ta rečenica koju je izgovorio predsjednik Sjedinjenih Država brutalnom iskrenošću sažima stanje znanja o slučaju. Kasnije istrage razmatrale su nekoliko hipoteza. Teret mangana iznimno je gust, sa specifičnom gustoćom od 7,3 grama po kubičnom centimetru, u usporedbi s morskom vodom od 1,025. Naglo pomicanje tereta iz bilo kojeg razloga, bočni val, poprečna struja, nagli zaokret, moglo bi nepovratno promijeniti težište broda u nekoliko sekundi, uzrokujući katastrofalno prevrtanje koje bi potopilo brod bez vremena za ikakvu reakciju. Također je dokumentirano da je jedan od dva motora Cyclopsa imao kvarove i radio smanjenim kapacitetom, što je ograničavalo upravljivost broda u teškim uvjetima. Profil kapetana Worleya dodavao je još mračniju dimenziju. Mornarički zapisi dokumentiraju njegovo eratično ponašanje, njegove nekonvencionalne navigacijske odluke i nekoliko sukoba s članovima posade i nadređenima. Postojala je čak i mogućnost, nikada dokazana, da je njegova odanost Sjedinjenim Državama bila upitna s obzirom na njegovo njemačko podrijetlo u razdoblju rata s Njemačkom. Neki istražitelji istraživali su hipotezu o namjernom činu sabotaže ili predaje njemačkim snagama. Nijedan dokaz to ne podupire. Ono što slučaj u SS Cyclops čini apsolutno jedinstvenim u analima pomorske povijesti jest jedna točka koju sve hipoteze zaobilaze bez rješenja. Brod od 165 metara koji tone pod bilo kojim mehanizmom stvara ogromnu količinu plutajućeg materijala. Drvo nadgrađa, skladišni predmeti, pojasevi za spašavanje, odjeća i osobni predmeti 309 osoba, dokumenti i papiri s mosta, svi elementi s gustoćom manjom od vode, plutali bi danima ili tjednima. Golfska struja mogla bi ih raspršiti, ali u dobro definirano područje kojim je mornarica u ratno vrijeme intenzivno plovila. Potraga je bila iscrpna. Nije pronađeno apsolutno ništa. Podatak koji se obično ne spominje u popularnim verzijama slučaja dodaje dodatnu uznemirujuću dimenziju. USS Cyclops nije bio jedini brod svoje klase koji je nestao u regiji. Njegovi sestrinski brodovi USS Proteus i USS Nereus, izgrađeni u istom brodogradilištu i identičnog dizajna, nestali su 1941. dok su prevozili slične terete metalne rude Santila prema lukama istočne obale. 3 sestrinska broda sa sličnim teretima nestala bez traga u istoj atlantskoj regiji u razdoblju od 23 godine. Strukturni dizajn ove klase brodova, u kombinaciji s koncentriranom specifičnom težinom u donjem skladištu i oceanografskim uvjetima područja, mogao je stvoriti sustavnu ranjivost na ultrabrzo potonuće. Ali potpuni izostanak površinskih ostataka u sva 3 slučaja i dalje je, s fizičkog gledišta, izvanredno teško objasniti. Mary Celeste zauzima jedinstveno mjesto u povijesti pomorskih misterija. Iako se njegova pozicija u trenutku pronalaska nalazi izvan strogih granica Bermudskog trokuta, njegova polazišna točka, ruta i priroda onoga što mu se dogodilo čine ga arhetipom pojave koja se u regiji ponavlja s uznemirujućom pravilnošću. Savršeno netaknuti brodovi, s kompletnim teretom, osobnim stvarima posade na svom mjestu, hranom na stolu i bez jedne osobe na brodu, kao da je posada kirurški izvučena s broda, bez nasilja i žurbe, ostavljajući sve točno na svom mjestu. Dana 5. prosinca 1872. Brigantin Dei Gratia, kojim je zapovjedao kapetan David Morehouse, ugledao je Mary Celeste kako plovi nepredvidljivo sjevernim Atlantikom približno 600 km istočno od Azora. Morehouse je poslao svog prvog časnika i 2 mornara da pregledaju brod. Ono što su pronašli nije imalo presedana u pomorskom iskustvu. Mary Celeste bio je u savršenom plovnom stanju. Jedra su bila djelomično razvijena, neka podešena kao da ih je netko namjerno postavio. Kormilo je bilo slobodno,
bez spona. Kaljužna pumpa bila je na palubi, na vidljivom mjestu, što je sugeriralo da je netko nedavno mjerio vodu u trupu, pronalazeći skladište suhim. Teret je bio netaknut i savršeno osiguran. 1701 bačva industrijskog alkohola od 68 stupnjeva namijenjena europskim vinogradima za proces proizvodnje vina. U kuhinji je hrana bila pripremljena i postavljena na stol, kao da su se blagovaoci morali ustati nekoliko sekundi ranije. U kabini kapetana Benjamina Briggsa, njegove supruge Sarah i njegove dvogodišnje kćeri Sophie, osobni predmeti bili su na svom mjestu, nakit, odjeća, glazbeni instrumenti. Mala kutija s igračkama djevojčice bila je otvorena. Brodsku je dnevnik imao normalne unose do 25. studenoga, 10 dana prije pronalaska, a posljednji unos nije sadržavao nikakav znak problema. Kapetan Briggs nestao je zajedno sa svojom suprugom, kćeri i 7 članova posade. Glavni čamac za spašavanje nije bio na svom uobičajenom mjestu za pohranu. Dokazi su upućivali na dobrovoljno napuštanje broda, možda u uvjetima percipirane, ali ne i stvarne hitnosti. Istražni sud u Gibraltaru tjednima je ispitivao kapetana Morehausa i njegovu posadu, razmatrajući sve moguće hipoteze, uključujući zločin, piratstvo i prijevaru osiguranja. Presuda je bila izostanak presude. Nije bilo dokaza zločina, ali ni objašnjenja za napuštanje. Najpodržanije moderne teorije usredotočuju se na fizikalno-kemijska svojstva industrijskog alkohola. Analize posljednjih desetljeća pokazuju da bačve alkohola visoke jačine mogu stvarati zapaljive pare, koje, pod određenim uvjetima temperature i tlaka, proizvode plinske eksplozije bez vidljivog plamena i bez ostavljanja tragova opeklina na površinama. Eksperimenti provedeni 2006. godine od strane tima sveučilišta Southampton, koristeći bačve identične onima koje je prevozio Mary Celeste, reproducirali su eksploziju alkoholne pare koja je proizvela čujan i vidljiv tlačni prasak, ali nije ostavila nikakav trag na zidovima skladišta. Eksplozija bi bila zastrašujuća za bilo koju posadu, uvjeravajući je da će brod svakog trenutka planuti, a panika bi ih navela da se žurno evakuiraju u čamac za spašavanje. Ova je teorija fizički čvrsta i objašnjava hitno napuštanje, izostanak na brzinu uzetih dragocjenosti i netaknuto stanje broda, ali ne rješava najuznemirujući dio slučaja. 11 osoba u ispravnom čamcu za spašavanje, u prometnim vodama Sjevernog Atlantika, na maloj udaljenosti od vrlo prometnih trgovačkih ruta, nikada nije stiglo ni u jednu luku, nikada ih nije opazio ni jedan brod, a čamac nikada nije pronađen. Ako je teorija eksplozije pare točna, misterij Mary Celesta nije kako je brod ostao prazan, nego što se dogodilo onima koji su ga napustili. Postoji alternativna hipoteza koju je nekoliko istražitelja ozbiljno istražilo. Kapetan Briggs bio je čovjek poznat po svojoj metodičnosti i po sposobnosti donošenja racionalnih odluka pod pritiskom. Ako je donio odluku da napusti brod, morao je imati razloge koje je u tom trenutku smatrao dovoljnima. Neki istražitelji ističu da je sonda za dubinu kaljuže pronađena na palubi pokazivala da je Briggs izmjerio razinu vode u skladištu neposredno prije napuštanja. Ako je to mjerenje pokazalo alarmantnu razinu vode koja je sugerirala prodor vode u trup, Briggs je mogao zaključiti da će brod potonuti za nekoliko minuta i narediti trenutačno napuštanje prije nego što čamac postane nedostupan. Ako se prodor vode sam zatvorio ili ako je mjerenje bilo netočno, Mary Celeste nastavio bi ploviti bez posade dok se čamac udaljavao, a naknadno uzburkano more moglo je potopiti čamac prije nego što stigne u ikakvu luku. Ova je hipoteza dosljedna sa svim poznatim fizičkim činjenicama. Također je, u određenom smislu, najuznemirujuća. 11 osoba koje su se utopile u Atlantiku zato što je dobar kapetan donio ispravnu odluku na temelju informacije koja se pokazala pogrešnom. Savršena tragedija bez ikakvog nadnaravnog elementa, koju se ipak ne može potvrditi jer ocean nije ostavio nijedan dokaz koji bi je podupro.
Od svih obrazaca koji se ponavljano pojavljuju u svjedočanstvima pilota i mornara koji su prošli kroz Bermudski trokut, najsustavniji i najteži za pripisati pojedinačnim pogreškama jest istodobni kvar više navigacijskih instrumenata. Ne radi se o izoliranim incidentima koji bi se mogli objasniti lošim održavanjem ili nepovoljnim vremenskim uvjetima. Riječ je o obrascu koji se pojavljuje u stotinama neovisnih svjedočanstava od ljudi koji se međusobno ne poznaju, koji su prošli kroz zonu u različitim razdobljima i u različitim uvjetima i koji iznenađujuće sličnim detaljima opisuju isti fenomen. Više navigacijskih instrumenata, uključujući kompase, visinomjere, žiroskope, radije i GPS instrumente, otkazuje istodobno i bez očitog uzroka, vraćajući normalan rad po izlasku iz područja smetnje. Najdetaljnije dokumentiran slučaj jest onaj pilota, a poslije istraživača Brucea Gernona. Dana 4. prosinca 1970. Gernon je pilotirao zrakoplovom Beechcraft Bonanza A36 s otoka Andros na Bahamima prema Palm Beachu na Floridi s ocem i poslovnim partnerom kao putnicima. Udaljenost je približno 250 nautičkih milja, let kraći od 2 sata pri normalnoj putnoj brzini. Ubrzo nakon polijetanja na oko 11.000 stopa visine, Gernon je naišao na formaciju oblaka neobičnog izgleda, savršeno kružnu oblačnu masu koja se brzo uzdizala i počela okruživati zrakoplov, tvoreći ono što je Gernon opisao kao rotirajući tunel oblaka. Pokušao se podići iznad formacije, ali ona je rasla brže nego što je bilo moguće za meteorološke uvjete tog područja. Unutar oblačnog tunela svi instrumenti zrakoplova istodobno su zakazali. Kompas se slobodno okretao, ne pokazujući sjever. Žiroskop umjetnog horizonta izgubio je svoju referencu. Radio instrumenti pokazivali su potpune smetnje. Gernon je iskustvo leta kroz tunel opisao kao prolazak kroz područje u kojem su se svojstva prostora činila izmijenjenima. Zidovi tunela bili su ujednačeni i savršeno geometrijski, što ne odgovara ni jednoj poznatoj prirodnoj oblačnoj formaciji. Nakon izlaska iz tunela, instrumenti su ponovno proradili. Zrakoplov je stigao u Palm Beach u ukupnom vremenu od 47 minuta od polijetanja. Udaljenost od 250 nautičkih milja pri putnoj brzini Bonanze zahtijevala bi približno 75 minuta. Zabilježena potrošnja goriva bila je u skladu s 47 minuta leta, a ne sa 75. Prilazni radar Palm Beacha potvrdio je njegov dolazak u zabilježeno vrijeme. Gernon je objavio svoja sjećanja na incident u više članaka i u jednoj knjizi, te je desetljećima surađivao s istraživačima pokušavajući pronaći fizičko objašnjenje za ono što je doživio. Predložio je izraz elektronička magla za opisivanje fenomena. Fizičari koji su pregledali njegov slučaj istaknuli su da bi skraćeno vrijeme leta moglo biti objašnjeno iznimnim mlaznim strujama ili pogreškom u njegovim izračunima brzine, iako nijedna mlazna struja u regiji ne bi mogla smanjiti vrijeme leta za 28 minuta na toj specifičnoj ruti. Morska geologija regije pruža najsnažniji teorijski okvir za ponavljajuće instrumentalne kvarove. Bermudski trokut preklapa se sa zonom aktivne podmorske vulkanske aktivnosti, s više tektonskih rasjeda i s rubom portorikanske brazde. Podmorske vulkanske erupcije oslobađaju velike količine magnetskih minerala, uključujući magnetit i hematit, koji mogu stvarati lokalna magnetska polja promjenjivog intenziteta. Geofizička istraživanja morskog dna u tom području identificirala su mjerljive magnetske anomalije koje premašuju vrijednosti normalne varijacije. Studije United States Geological Survey dokumentiraju da regija pokazuje fluktuacije lokalnog geomagnetskog polja, koje su neuobičajeno velike u usporedbi s drugim pomorskim područjima sličnog prometa.
Ono što ostaje neriješeno jest može li veličina tih anomalija biti dovoljna da proizvede instrumentalne učinke prijavljene u modernim zrakoplovima. Analogni instrumenti korišteni od 1940. do 1970. razdoblja najveće koncentracije dokumentiranih incidenata bili su osjetljivi na magnetske poremećaje mnogo manjih intenziteta od onih koji bi utjecali na današnje digitalne sustave. Moguće je da je Bermudski trokut bio instrumentalno opasniji u desetljećima kada je zračni promet ovisio o magnetskim kompasima nego u eri satelitskog GPS-a, što bi objasnilo relativno smanjenje neobjašnjenih incidenata u novije vrijeme. Postoje također svjedočanstva mornara s desetljećima iskustva u tom području koji opisuju specifičan i ponovljiv fenomen. Područje voda koje vizualno izgleda drukčije od okolnog oceana, s neobičnom zelenkastom ili sivkastom nijansom i površinom koja se čini nenormalno mirnom, čak i uz umjerene vjetrove. Neki lokalni karipski ribari koji poznaju to područje s bliskošću koju daje svakodnevni rad nazivaju ga jednostavno zelena zona i izbjegavaju ga kada mogu. Iako ta svjedočanstva ne predstavljaju znanstveni dokaz, odgovaraju obrascu neovisnog i ponavljanog opažanja koji zaslužuje pozornost. Varijacije u boji oceana mogu ukazivati na razlike u koncentraciji soli, temperaturi površinskog sloja ili prisutnosti otopljenih plinova, a sve su to čimbenici povezani s već opisanim geološkim i geomagnetskim hipotezama. Dodatni element koji se rijetko spominje u analizama trokuta jest aktivnost grmljavinskih oluja u tom području, koja je statistički jedna od najviših u Sjevernom Atlantiku. Grmljavinske oluje stvaraju elektromagnetske pulseve širokog spektra koji mogu privremeno ometati navigacijske sustave. U zrakoplovima analogne ere, snažan elektromagnetski puls proizveden bliskim udarom munje mogao je djelomično demagnetizirati kompas, poremetiti horizontalni žiroskop i stvoriti radijske smetnje koje su trajale od nekoliko minuta do nekoliko sati. Ako je pilot prolazio kroz zonu intenzivne električne aktivnosti s privremeno pogođenim instrumentima i donosio navigacijske odluke na temelju pogrešnih očitanja, ne znajući da su njegovi instrumenti kompromitirani, mogao je ući u otvoreni ocean vjerujući da plovi prema kopnu. Ova hipoteza ne zahtijeva nikakav fenomen nepoznat fizici. Samo podudaranje čestih grmljavinskih oluja, analognih instrumenata osjetljivih na elektromagnetske poremećaje i psihološkog pritiska navigacije iznad oceana bez vizualnih referenci kopna. Gustoća električne aktivnosti u tom području dokumentirana je zapisima NOAA-E i odgovara obrascima tropske konvekcije karakterističnima za to područje. Da ta kombinacija običnih čimbenika može proizvesti nesreće s izvanrednim obilježjima, mogućnost je koju strogo znanstveno istraživanje ne može odbaciti. SS Marine Sulphur Queen bio je slučaj nevjerojatnog brodograđevnog inženjeringa, tanker T2 iz Drugog svjetskog rata, prenamijenjen za prijevoz rastaljenog sumpora na 130 stupnjeva Celzija. Prenamjena je podrazumijevala ugradnju sustava grijanja u glavno skladište koji je sumpor, inače čvrstu tvar, održavao u tekućem stanju tijekom cijelog puta. Brod je tu rutu ranije obavio više puta bez prijavljenih incidenata. Dana 2. veljače 1963. isplovio je iz luke Beaumont u Teksasu prema Norfolku u Virginiji. S 39 članova posade na brodu i napunjen do kapaciteta tekućim sumporom. Dana 4. veljače iz Meksičkog zaljeva i na položaju blizu zapadnih granica Bermudskog trokuta Marine Sulphur Queen poslao je svoju posljednju radijsku poruku. Bila je to rutinska transmisija položaja. Nakon te poruke trajna tišina. Potraga koja je uslijedila bila je jedna od najintenzivnijih u povijesti američke obalne straže do tada. 11 dana operacija pokrilo je 348.000 četvornih milja oceana zrakoplovima, helikopterima i brodovima. Pronađeni su neki ostaci. Prsluk za spašavanje s plovila, tabla za čovjeka u moru s imenom broda, signalni stožac, 2 drvene daske i ostaci plutajuće hrane.
Nije bilo tijela, nije bilo gumenih splavi, nije bilo tragova goriva ni ulja koji bi upućivali na konvencionalno potonuće. Nije bilo znakova požara na vodi. Naknadna tehnička analiza otkrila je ozbiljne strukturne probleme. Prenamjena tankera za prijevoz sumpora oslabila je trup na nekoliko mjesta, a inspekcijski dokumenti pokazivali su da brod ima pukotine i koroziju koje su izazivale sumnje u njegovu strukturnu cjelovitost. No najkritičnija točka bila je priroda tereta. Rastaljeni sumpor na 130 stupnjeva Celzija reagira s morskom vodom na silovito egzoterman način. Ako je trup razvio pukotinu kroz koju je ušla voda, reakcija između vrućeg sumpora i vode proizvela bi golemu kemijsku eksploziju sumporova dioksida i moguće sumporne kiseline. Ta je reakcija mogla uništiti brod u nekoliko sekundi, spaliti svaki organski materijal u području eksplozije i raspršiti ostatke duž desetaka kilometara struje. Teorija je fizički dosljedna i kompatibilna s odsutnošću tijela. Kemijska eksplozija te prirode ne bi ostavila povratna tijela. Također objašnjava malobrojne pronađene ostatke, sve relativno lagane predmete koji bi se nalazili na palubi tijekom eksplozije, izbačene u more prije potpunog uništenja broda. Međutim, Korpus obalne straže Sjedinjenih država u svom službenom izvješću iz 1963. zaključio je da je uzrok potonuća Marine Sulphur Queena bio nepoznat i da se točne okolnosti nisu mogle utvrditi dostupnim informacijama. Zaključak koji pošteno sažima situaciju, vjerodostojne teorije, ali nikakva sigurnost. Da bi se razumjelo zašto Bermudski trokut može tako učinkovito učiniti da brodovi i zrakoplovi nestanu bez traga, potrebno je razumjeti podmorsku topografiju područja, koja je u geološkom smislu jedna od najekstremnijih na planetu. Ne radi se jednostavno o dubokoj vodi. Riječ je o oceanskom okruženju u kojem se više ekstremnih čimbenika preklapa, stvarajući uvjete zbog kojih je oporavak ostataka u mnogim slučajevima praktički nemoguć. Portorikanska brazda nalazi se na južnom rubu trokuta. S 8376 metara u svojoj najdubljoj točki, najveća je depresija Atlantskog oceana. Da bi se ta brojka stavila u omjer, kada bi se Mount Everest uzeo i postavio u najdublju točku portorikanske brazde, vrh Everesta ostao bi približno 1500 metara ispod površine mora. To je dubina koja premašuje onu većeg dijela Pacifika i stavlja dno izvan dosega bilo koje konvencionalne tehnologije oporavka. Vozila za istraživanje velikih morskih dubina iznimno su rijetka u svijetu i njihovo raspoređivanje zahtijeva mjesece planiranja. Forenzička potraga na tim dubinama praktički je neizvediva u kontekstu hitne spasilačke operacije. Uvjeti na dnu brazde na tim dubinama poništavaju svaku mogućnost očuvanja dokaza. Hidrostatski tlak premašuje 800 atmosfera, dovoljno da uništi čelične konstrukcije, spljošti zračne odjeljke i razgradi sintetičke materijale. Malobrojni predmeti koji prežive taj tlak ostaju u potpunoj tami na temperaturama od 2 stupnja Celzija, u uvjetima koji čuvaju neke materijale, ali čine forenzički pristup gotovo nemogućim. Dubinske struje na tim dubinama gotovo ne postoje, što znači da ono što padne na dno nastoji ostati točno ondje gdje je palo, ali u području koje nitko ne može pregledati. Srednji slojevi oceana, između 200 i 2000 metara, predstavljaju drukčiji, ali jednako opstruktivan problem. Horizontalne struje koje mogu pomicati poluplutajuće predmete u bilo kojem smjeru brzinama od nekoliko kilometara dnevno. Zrakoplov koji velikom brzinom udari u vodu raspada se na stotine fragmenata. Najlakši kratko plutaju na površini, najteži se počinju spuštati, ali ih te srednje struje zarobljavaju prije nego što dosegnu dno, povlačeći ih danima ili tjednima u smjerovima koje je nemoguće predvidjeti bez detaljnog oceanografskog modela točnog područja udara. Iznad svega toga djeluje golfska struja, koja teče poput rijeke tople vode unutar hladnog oceana, izravno kroz područje Bermudskog trokuta
brzinama između 2,5 i 9 km na sat ovisno o zoni. Predmet koji padne u vodu u središtu trokuta može biti udaljen 150 km za 24 sata, prenesen golfskom strujom prije nego što se zračna potraga stigne organizirati. Za 48 sati može biti udaljen 300 km. Za tjedan dana može biti u sjevernom Atlantiku, daleko izvan početnog područja potrage. Meteorologija tog područja dodaje još jedan sloj operativne teškoće za svaku potragu. Bermudski trokut nalazi se na spoju triju zračnih masa s radikalno različitim obilježjima: vlažnog i toplog tropskog zraka s Kariba, hladnih frontalnih sustava koji se spuštaju sa sjevera tijekom jeseni i zime, te istočnih pasata koji održavaju stalan pritisak na površinu oceana. Kada se te zračne mase susretnu, mogu u roku od nekoliko sati stvoriti ekstremne meteorološke uvjete, uključujući vodene pijavice, grmljavinske oluje velike jačine, guste magle i udarne vjetrove koji prelaze iz potpune tišine na 80 km na sat bez jasnih znakova upozorenja. Brodovi i zrakoplovi koji su prolazili tim područjem u desetljećima prije modernih sustava satelitskog meteorološkog predviđanja navigirali su s meteorološkim informacijama starima satima ili danima, ne znajući stvarne uvjete koje će susresti na ruti. Ova oceanografska i meteorološka analiza racionalno objašnjava odsutnost ostataka u mnogim slučajevima. Ali ono što ne objašnjava jesu slučajevi u kojima su se instrumentalni kvarovi dogodili prije nesreće, u kojima pozivi u pomoć nikada nisu stigli ili u kojima su netaknuti pronađeni brodovi pokazivali nestale posade bez nasilja ili očite žurbe. U razdoblju od 13 mjeseci britanska zrakoplovna kompanija British South American Airways izgubila je 2 zrakoplova istog modela u okolnostima toliko sličnima da prkose statističkoj vjerojatnosti. Prvi, Star Tiger, nestao je 30. siječnja 1948. s 31 osobom na brodu dok je obavljao posljednju etapu leta sa Zora prema Bermudi. Drugi, Star Ariel, nestao je 17. siječnja 1949. s 20 osoba na brodu na letu od Bermude prema Kingstonu na Jamajci. Oba su bila zrakoplovi Avro Tudor IV. U oba slučaja meteorološki uvjeti bili su prihvatljivi. U oba slučaja posljednje komunikacije bile su potpuno rutinske. U oba slučaja nisu pronađeni ni ostaci, ni preživjeli. Kontekst Star Tigera dodaje dodatne slojeve složenosti. Letjelica je letjela na maloj visini, oko 2000 stopa, kako bi iskoristila povoljne vjetrove, što je ostavljalo malo prostora u slučaju nužde. Sustav grijanja na brodu imao je povijest kvarova. Ruta od Azora do Bermude jedna je od najizoliranijih oceanskih ruta sjevernog Atlantika, s više od 2000 km otvorene vode, bez ikakve mogućnosti skretanja prema kopnu. Kapetan Brian McMillan bio je iskusan pilot koji je poznavao rutu. U 10:30 navečer Star Tiger prenio je svoju normalnu poziciju. To je bio posljednji kontakt. U 5 sati ujutro, u predviđeno vrijeme dolaska na Bermudu, nije stigao ni jedan zrakoplov. Izvješće istrage Britanskog ministarstva civilnog zrakoplovstva, objavljeno 1948. jedan je od najznačajnijih dokumenata u povijesti istraga zrakoplovnih nesreća zbog svoje radikalne iskrenosti. Doslovno, ono što se dogodilo Star Tigeru mora zauvijek ostati nepoznato. Ne možemo ponuditi nijednu teoriju o uzroku nesreće koja bi se mogla prihvatiti kao vjerodostojna. Izvješće je isticalo da su brojni scenariji tehnički bili zamislivi, od kvara grijanja s onesposobljavanjem posade do kvara motora s udarom u more, ali da nijedan od tih scenarija nije zadovoljavajuće objašnjavao potpunu odsutnost ostataka u potrazi koja je pokrila 800.000 četvornih milja oceana. Star Ariel, 13 mjeseci poslije, ponovio je obrazac s uznemirujućom preciznošću. U 9:42 ujutro pilot je javio da napušta Bermudu i mijenja radijsku frekvenciju. Više se nije javio.
Spasilački brodovi i zrakoplovi za potragu pronašli su prazan Atlantik. Istraga je došla do potpuno istih zaključaka kao i ona o Star Tigeru, nepoznat uzrok, neobjašnjiva odsutnost ostataka. British South American Airways povukla je sve svoje Tudor četvrti iz uporabe nakon druge nesreće. Zrakoplovnu kompaniju ubrzo nakon toga preuzela je British Overseas Airways Corporation. Naknadne tehničke analize istaknule su da su Tudor četvrti imali probleme s tlakom i grijanjem, zbog kojih su noćni letovi iznad hladnog oceana bili osobito rizični. Trenutačno najpodržanija hipoteza predlaže da je u oba slučaja posada bila onesposobljena brzom hipotermijom izazvanom kvarom grijanja, izgubivši kontrolu nad zrakoplovom bez vremena za slanje poziva u pomoć. Zrakoplovi bi udarili u ocean pod kutom koji je raspršio ostatke u dubine koje se ne mogu locirati. Ali ta hipoteza, dosljedna za jednu nesreću, ne objašnjava identično ponavljanje obrasca u dva različita zrakoplova s različitim posadama u razdoblju od 13 mjeseci. U rujnu 1968. morski biolog Joseph Manson Valentine došao je do otkrića koje je otvorilo jednu od najsloženijih arheoloških rasprava 20. stoljeća. Na oko 6 metara dubine ispred sjeverne obale otoka Bimini, u Bahamskom arhipelagu i unutar granica Bermudskog trokuta, Valentine je sa svojeg broda opazio poravnanje blokova vapnenca znatnih dimenzija. Između 0,6 i 4,5 metara duljine, raspoređenih s geometrijskom pravilnošću, koja nije odgovarala nijednoj prirodnoj formaciji koju je biolog vidio tijekom svojih desetljeća podvodnog rada na Karibima. Struktura se pružala u obliku slova J duž, približno 700 metara paralelno s obalom, s blokovima savršeno jedan uz drugi i na nekoliko dijelova raspoređenima u dvostrukim ili čak trostrukim slojevima s preciznošću koja je sugerirala namjernost. Rasprava između arheologa i geologa koja je uslijedila nakon otkrića traje više od 5 desetljeća, a da nije potpuno riješena. Glavni argument geologa koji podupiru prirodno podrijetlo počiva na fenomenu beach rocka, vapnenačke stijene koja nastaje u tropskim obalnim okruženjima kada se vapnenački sedimenti brzo cementiraju djelovanjem mikroorganizama u zoni plime i oseke, može stvoriti vodoravne slojeve koji se pri eroziji lome u pravokutne blokove. Taj proces postoji i dokumentiran je na Karibima. Analize iz 1970-ih, uključujući uzorke mineraloškog sastava blokova s Biminija, pokazale su rezultate u skladu s prirodnim nastankom tim mehanizmom. Argumente u prilog umjetnom podrijetlu teže je odbaciti. Prvo, prirodni beach rock ne stvara strukture s jednolikom i stalnom zakrivljenošću kakvu pokazuje Biminijeva cesta. Prirodne formacije beach rocka imaju nepravilne pukotine i poravnanja koja odražavaju obrasce erozije podloge, a ne geometriju održanu tijekom stotina metara. Drugo, ni na jednom drugom mjestu na Karibima ne postoje prirodne formacije beach rocka koje pokazuju blokove položene jedne preko drugih u dvostrukom ili trostrukom sloju s pravilnošću opaženom na Biminiju. Treće, novija istraživanja provedena sonarom i podvodnom fotografijom visoke rezolucije identificirala su na tom području elemente koji ne odgovaraju beach rocku, moguće stupove, strukture pod pravim kutom i ono što se čini kao obrađeni blokovi. Najizvanrednija dimenzija slučaja jest dokumentirano predviđanje. Godine 1938. američki iscijelitelj i vidovnjak Edgar Cayce tijekom jedne od svojih seansi čitanja u transu tvrdio je da će se u blizini Biminija pojaviti dokaz o civilizaciji Atlantide oko 1968. ili 1969. godine. Kronološka preciznost tog predviđanja, 30 godina prije stvarnog Valentineova otkrića 1968. činjenica je koja ostaje bez zadovoljavajućeg objašnjenja i od tada nelagodno supostoji sa znanstvenom analizom struktura.
Arheološki dokazi moraju se procjenjivati neovisno o Cajceovu proročanstvu, ali podudarnost je dovoljno precizna da je nijedan rigorozan istraživač ne može potpuno ignorirati. Datiranje organskih materijala povezanih sa strukturama, provedeno radiokarbonskom metodom, dalo je datume između 2000 i 6000 godina prije sadašnjosti. Ti su datumi kompatibilni s naprednim predkolumbovskim kulturama Kariba, čija je graditeljska povijest još uvijek vrlo slabo poznata. Relevantniji je povijesni oceanografski kontekst. Razina mora na Karibima na kraju posljednjeg ledenog doba, prije približno 10.000 godina, bila je između 50 i 60 metara niža nego danas. Područja koja su danas morsko dno na tim dubinama tada su bila plaže, estuariji i potpuno nastanjive nizine. Kulture starije od onih arheološki poznatih mogle su graditi u tim obalnim područjima, a njihove se strukture danas nalaze pod vodom zbog postupnog porasta razine mora od tada. Ako su strukture Biminija umjetne, za njihovo objašnjenje nije potrebna nikakva mitska civilizacija. Potrebno je samo priznati da je ljudska povijest predkolumbovskog Kariba mnogo dulja i složenija nego što je konvencionalna arheologija dosad dokumentirala. Hipoteza o metanskim hidratima vjerojatno je najstrože znanstveno i potencijalno najuznemirujuće objašnjenje za iznenadne nestanke brodova u Bermudskom trokutu. Detaljno ju je razvio australski geolog Ben Clennell u ključnom članku objavljenom 1999. u Geological Society u Londonu i od tada je dobila potporu istraživača iz US Geological Surveya i američkog National Oceanic and Atmospheric Administrationa. Metanski hidrati, također nazvani metanski klatrat, kristalne su strukture u kojima molekule metana ostaju zarobljene u ćelijama ledene vode pod specifičnim uvjetima visokog tlaka i niske temperature. Prirodno nastaju na morskom dnu na dubinama većim od 300 metara u područjima gdje je temperatura dovoljno niska. Dno Bermudskog trokuta, osobito u području Portorikanskog jarka i Bahamske banke, sadrži naslage metanskih hidrata koje su identificirali i kartirali u GSG i oceanografske studije NOAAE. Te su naslage stvarne, dokumentirane i nisu predmet nikakve znanstvene kontroverze. Potencijalno smrtonosni mehanizam počinje kada se te naslage destabiliziraju. To se može dogoditi zbog promjena tlaka, seizmičke aktivnosti, promjena temperature morskog dna ili erozije sedimenta koji ih sadrži. Kada se destabiliziraju, oslobađaju goleme količine plinovitog metana koji se uzdiže kroz vodeni stupac. Najveće erupcije mogu stvoriti stupove mjehurića promjera nekoliko kilometara koji zasićuju površinu oceana metanskim plinom tijekom razdoblja od nekoliko minuta do nekoliko sati. Učinak na brod koji se nalazi iznad jedne od tih erupcija fizički je dobro shvaćen. Voda zasićena mjehurićima metana ima prosječnu gustoću znatno manju od normalne oceanske vode. Plovnost broda ovisi o tome da voda koju istiskuje trup ima veću specifičnu težinu od težine broda. Ako voda u kojoj brod pluta prijeđe s gustoće od 1025 grama po kubičnom centimetru na gustoću od, recimo, 0,7 ili 0,5 zbog masovne prisutnosti plinskih mjehurića, brod trenutačno prestaje plutati. Ne tone postupno uz vrijeme za signale za pomoć. Tone u sekundama, toliko iznenada da nema prostora ni za kakvu reakciju. Laboratorijski eksperimenti provedeni na sveučilištu u Edinburgu 2003. potvrdili su načelo u smanjenom mjerilu s nedvosmislenim rezultatima. Učinak na letjelicu koja leti na maloj visini iznad jedne od tih erupcija dodaje drugi smrtonosni mehanizam. Metan koji dospije na površinu raspršuje se u atmosferi. Pri koncentracijama većim od 5% u zraku metan je eksplozivan. Pri koncentracijama između 5 i 15% letjelica koja usisava taj zrak kroz svoj turbinski ili klipni motor može pretrpjeti iznenadan kvar motora ili, u najgorem slučaju, detonaciju u komori za izgaranje.
Letjelica koja izgubi motor na maloj visini iznad oceana ima malo izgleda za oporavak, osobito ako je uz to obavijena oblakom plina koji se ne može udisati. Glavno ograničenje ove hipoteze jest to što, unatoč njezinoj besprijekornoj fizičkoj koherentnosti, ne postoji dokumentirana vremenska korelacija između bilo koje poznate erupcije metana na tom području i bilo kojeg konkretnog nestanka. Erupcije metana u Bermudskom trokutu nisu kontinuirano nadzirane, a seizmički podaci morskog dna u tom području povremeni su. Moguće je da su se značajne erupcije dogodile točno u trenutku i na mjestu nekih nestanaka, a da nisu zabilježene. Također je moguće da su dokumentirane erupcije bile premale ili predaleko od prometnih ruta da bi proizvele opisane učinke. Mehanizam je fizički moguć i geološki uvjeti za njegovo stvaranje postoje na tom području. Ono što nedostaje jest izravan dokaz koji povezuje određenu erupciju s određenim nestankom. MV Jojita bio je brod s izvanrednom konstruktivnom značajkom. Njegov je trup bio obložen plutovinom, što ga je činilo praktički nemogućim za potopiti. Čak i potpuno poplavljen, Jojita bi plutala zahvaljujući plovnosti svoje plutene obloge. Kapetan Tom Miller, koji ju je redovito vodio u Južnom Pacifiku, opisivao ju je kao neuništivu. Dana 3. listopada 1955. Jojita je isplovila iz Apije u zapadnoj Samoji prema Tokelauškim otocima, udaljenima 270 milja, s 25 osoba na brodu. Posadom, putnicima, uključujući liječnika i nekoliko dužnosnika kolonijalne vlade. 5 tjedana kasnije, 10. studenoga, Jojita je pronađena kako pluta nošena strujom 600 milja od predviđene rute, nagnuta 70 stupnjeva na lijevi bok. Na brodu nije bilo nikoga. Trećina broda bila je poplavljena, ali kako je bilo predvidljivo s obzirom na njegovu konstrukciju, i dalje je plutao. Istražitelji su pronašli brod u razotkrivajućem stanju. Medicinski instrumenti bili su razmješteni po glavnoj palubi, kao da je netko liječio ranjenike prije napuštanja. Bilo je zavoja i medicinskog materijala izvan mjesta njihova pohranjivanja. Splavi za spašavanje nisu bile ondje. Motor kaljužne pumpe bio je u pogonu. Radio je bio podešen na međunarodnu frekvenciju za hitne slučajeve, ali kvar u ožičenju značio je da može odašiljati samo u dometu od 2 milje umjesto teoretskih 500 milja. Istraga je utvrdila da je brod pretrpio poplavu zbog kvara na cijevi za hlađenje motora, što je objašnjavalo vodu u skladištu. Kvar radija značio je da je Jojita odašiljala signale za pomoć koje nijedan brod udaljen više od 2 milje nije mogao primiti. Liječnik na brodu sugerirao je da je netko bio ranjen. Rekonstruirane fizičke okolnosti upućivale su na scenarij u kojem se posada suočila s brodom koji se postupno naginjao i s neupotrebljivim radijom, donoseći očajničku odluku da napusti brod koji ih je trebao održati na površini neograničeno dugo. Ono što nitko nije mogao objasniti jest zašto je 25 osoba odlučilo napustiti neuništiv brod kako bi se ukrcale na splavi na otvorenom oceanu. Svaki iskusni mornar zna da je željezno pravilo brodoloma to da je brod uvijek sigurniji od splavi do posljednjeg mogućeg trenutka. Jojita je, čak i sa svojim djelomičnim poplavljenjem i nagibom, i dalje bila čvrst objekt koji pluta. Splavi za spašavanje u Južnom Pacifiku male su, ranjive na uvjete mora, teško uočljive iz zraka. Napustiti Jojitu kako bi se prešlo na splavi bila je najopasnija moguća odluka i netko je uvjerio 25 osoba da je donesu. Ni oni ni splavi nikada nisu pronađeni. Jedna od značajki koja razlikuje Bermudski trokut od bilo koje druge moderne geografske misterije jest to što njegove anomalije nisu počele kada im je netko dao ime. Izraz Bermudski trokut skovao je pisac Vincent Gaddis u članku časopisa Argosi u veljači 1964. No zapisi o anomalijama u toj zoni Atlantika sežu barem do 1492. a nakupljanje povijesnih dokaza
sugerira da je područje stoljećima pokazivalo svoja osebujna obilježja, neovisno o bilo kakvom narativu izgrađenom oko njih. Prva dokumentirana referenca potječe iz dnevnika Kristofora Kolumba tijekom njegova prvog putovanja. Dana 11. listopada 1492. dok je ekspedicija plovila vodama koje danas približno odgovaraju području Trokuta, Kolumbo je u svoj dnevnik zabilježio dva fenomena koja nije mogao objasniti. Prvi je bila svjetlost na horizontu koju je opisao kao voštanu svijeću koja se dizala i spuštala, vidljivu tijekom noći prije opažanja kopna. Drugi i relevantniji iz geomagnetskog stajališta bilo je nepredvidivo ponašanje kompasa Santa Marije koje je počelo nekoliko dana ranije i koje je Kolumbo odlučio sakriti od svoje posade kako bi izbjegao paniku. Mornari ekspedicije već su bili na rubu živaca zbog trajanja putovanja i svaki pokazatelj da navigacijski instrumenti zakazuju mogao je izazvati pobunu. Odstupanje kompasa koje je Kolumbo doživio danas ima dobro utvrđeno geomagnetsko objašnjenje. U toj specifičnoj regiji Atlantika geografski pravi sjever i magnetski sjever podudaraju se u fenomenu zvanom igla nulte varijacije ili agonska linija. Europski mornari koji su dolazili iz Sredozemlja i Sjevernog Atlantika bili su naviknuti na stabilno magnetsko odstupanje prema istoku. U zoni Trokuta to odstupanje nestaje, što stvara očitanja kompasa drukčija od očekivanih i može stvoriti dojam instrumentalnog kvara kada je zapravo očitanje geografski preciznije od onih koja su mornari poznavali. Međutim, svjetlost koju je Kolumbo opisao kako se uzdiže i spušta nad horizontom prije dolaska do kopna nema jednako jednostavno objašnjenje. Predložena tumačenja uključuju morsku bioluminiscenciju koju proizvode organizmi na površini, ribarske vatre stanovnika otoka, atmosferski fenomen Fata Morgana koji može projicirati slike udaljenih izvora svjetlosti i već spomenuta istjecanja metana s morskog dna koja pod određenim uvjetima mogu gorjeti na površini. Ne postoji način da se sa sigurnošću utvrdi koje od tih objašnjenja odgovara onome što je Kolumbo vidio u listopadu 1492. Ali dokumentacija pokazuje da neobjašnjeni vizualni i magnetski fenomeni na tom području prethode svakoj modernoj narativnoj konstrukciji. Između Kolumbova putovanja i kovanja imena 1964. povijesni zapisi pokazuju dosljedan obrazac brodova koji su nestali ili su pronađeni napušteni na tom području. Jedrenjak Rosalije pronađen je kako pluta bez nadzora 1840. sa svim osobnim stvarima netaknutima i bez posade. Teretni brod Lota nestao je 1866. Parobrod Atlanta s 290 osoba na brodu nestao je 1880. Ellen Austin 1881. USS Cyclops 1918. Stavanger s 43 osobe 1931. Svaki od tih nestanaka bio je u svoje vrijeme istražen i nijedan nije dobio konačan zaključak. Ono što ovaj povijesni pregled otkriva nije jednostavno kvantitativno gomilanje incidenata, nego dosljedan kvalitativni obrazac koji nadilazi desetljeća i vrste plovila. Jedrenjaci iz 19. stoljeća, veliki parobrod iz početka 20. stoljeća, vojni brodovi Prvog i Drugog svjetskog rata, poslijeratni komercijalni zrakoplovi, privatni letovi druge polovice stoljeća, svi pokazuju isti skup obilježja kada nestanu u ovoj zoni. Odsutnost poziva u pomoć, odsutnost olupina. Nagli prekid komunikacija u uvjetima koji nisu opravdavali tišinu, a u slučajevima u kojima je brod pronađen, odsutnost ljudi bez znakova nasilja ili panike. Taj poprečni obrazac ono je što Bermudski trokut pretvara u nešto više od zbirke pomorskih tragedija. Kad bi incidenti bili nasumično raspoređeni po vrsti i okolnostima, statistički skeptik imao bi potpuno pravo. Jednostavno bi to bila zona gustog prometa u kojoj se događa mnogo nesreća.
ali kvalitativna sličnost među slučajevima razdvojenima desetljećima i potpuno različitim vrstama plovila sugerira da područje ima specifična fizička ili okolišna svojstva koja pod određenim uvjetima proizvode poseban skup posljedica. Precizno identificirati i razumjeti ta svojstva dovoljno da bi se predvidjeli i spriječili budući incidenti ostaje do danas neostvaren cilj. Slučaj Douglasa DC-3 sa registracijom NC 16002 možda je najuznemirujući od svih zabilježenih u Bermudskom trokutu ne zbog svoje složenosti ili broja žrtava, nego zbog preciznosti kojom uništava svako konvencionalno objašnjenje kojemu se primijeni. Većina nestanaka u trokutu ima neki olakotorg okolnost, nepovoljne meteorološke uvjete, poznatu neispravnu instrumentaciju, dokumentirane mehaničke probleme, duge rute iznad otvorenog oceana gdje je naknadna potraga teška. NC 16002 nema nijedan od tih faktora. Dana 28. prosinca 1948. DC-3, kojim je upravljao Airborne Transport, obavljao je charter let iz San Juana, Porto Rico, prema Majamiju, Florida, s 29 putnika i 3 člana posade. Kapetan Robert Lindquist bio je pilot s dugim iskustvom na toj ruti. Meteorološki uvjeti na trasi bili su povoljni, umjereni vjetrovi, dobra vidljivost, bez aktivnih frontalnih sustava u području. Zrakoplov je prije leta bio mehanički pregledan i bio je u certificiranom plovidbenom stanju. Ruta od San Juana do Majamija jedan je od najprometnijih zračnih koridora na Karibima. U 4:13 ujutro, dok se zrakoplov nalazio iznad floridskog tjesnaca, kapetan Lindquist poslao je poruku o položaju kontrolnom tornju u Majamiju s normalnošću rutinskog prijenosa kakav se obavlja cijelog života. Nalazimo se 50 milja južno od Majamija, letimo na 8500 stopa. Let je normalan, tražimo upute za prilaz. Kontrolni toranj odgovorio je dodijelivši mu frekvenciju prilaza i uzletno-sletnu stazu. Zrakoplov se nikada nije ponovno javio, nikada nije stigao u Majami. Udaljenost od 50 nautičkih milja pri krstarećoj brzini DC-3 između 165 i 190 milja na sat iznosi približno 16 ili 18 minuta leta. Zrakoplov je imao goriva za više od 2 dodatna sata leta. Floridski tjesnac, za razliku od dubljih zona trokuta, ima dubine između 50 i 200 metara na većem dijelu svoje površine, potpuno dosežne konvencionalnom ronilačkom opremom tog vremena i dostupnim morskim tražilnim dređama. Potraga je bila intenzivna, obuhvatila je cijelu moguću rutu i okolno područje. Nije pronađen nikakav trag zrakoplova ni bilo kojeg od 32 putnika i članova posade. Istraga je utvrdila da su baterije zrakoplova mogle biti ispražnjene, jer je nekoliko dana bio parkiran u San Juanu na visokim temperaturama, što bi utjecalo na električne instrumente. Kapetan Lindquist možda nije znao stanje baterija. Iznenadni električni kvar mogao bi objasniti radijsku tišinu nakon posljednjeg prijenosa. Ali čak i s potpunim električnim kvarom, DC-3 je zrakoplov kojim se može letjeti. Kapetan Lindquist mogao je nastaviti let prema Majamiju vizualno, letjeti pomoću mehaničkih instrumenata koji ne ovise o električnoj energiji i normalno sletjeti ili prinudno sletjeti na vodu u zoni vidljivoj s kopna. Majami je sa svojim svjetlima bio vidljiv s visine od 8500 stopa na desecima milja udaljenosti. Osim toga, floridski tjesnac omeđen je obalom Floride na zapadu i Bahamima na istoku. Na 50 milja od Miamija, zrakoplov u teškoćama ima više mogućnosti čvrstog kopna na udaljenostima za slučaj nužde. NC 16002 imao je goriva za još 2 sata, dovoljnu visinu i povoljne meteorološke uvjete. Zrakoplov nije pronađen ni na jednoj obali, ni na dnu tjesnaca, ni na bilo kojem mjestu područja potrage. Dubina floridskog tjesnaca potpuno je kompatibilna s lociranjem potonulog zrakoplova metodama potrage tog vremena. Istražitelji nisu pronašli ništa. Izvješće
Odbora za zrakoplovnu sigurnost Sjedinjenih država o slučaju NC-16002 zaključuje rečenicom koja bi se mogla primijeniti kao sažetak na veliku većinu misterija Bermudskog trokuta. Uzrok ove nesreće nije poznat. Bermudski trokut bio je predmet stroge skeptičke analize i tu analizu treba shvatiti ozbiljno. Najcitiraniji rad u tom smjeru jest rad istraživača Lawrencea Davida Cushea, koji je u svojoj knjizi iz 1975. tvrdio da su se mnogi nestanci pripisani trokutu dogodili u uvjetima lošeg vremena izostavljenima u popularnim prikazima, da su se neki dogodili izvan granica trokuta i da koncentracija incidenata u zoni nije bila statistički veća nego na drugim oceanskim rutama usporedivog prometa. Lloyd's of London izjavio je 1970-ih da njegove osiguravateljske statistike nisu pokazivale Bermudski trokut kao zonu povišenog rizika. Ti argumenti imaju stvarnu težinu. Mnoge priče koje kruže o trokutu pretjerane su, loše dokumentirane ili izravno izmišljene. Priča o Ellen Austin primjerice ima upitnu povijesnu dokumentaciju. Neki slučajevi pripisani trokutu dogodili su se tisućama kilometara od zone. Popularna narativna konstrukcija oko fenomena stvorila je nekritično gomilanje slučajeva koje umjetno napuhuje broj doista neobjašnjenih incidenata. Međutim, skeptički statistički argument ne može se jednako primijeniti na sve slučajeve. 12 epizoda dokumentiranih u ovom pregledu ne predstavljaju potpun inventar misterija trokuta, nego izbor najbolje dokumentiranih slučajeva, formalno istraženih od ozbiljnih državnih tijela kao što su Mornarica Sjedinjenih država, Britansko ministarstvo civilnog zrakoplovstva i Američka obalna straža, od kojih su svi proizveli zaključke koji su izričito priznavali nemogućnost utvrđivanja uzroka nesreće. To nisu izvještaji iz druge ruke uvećani od senzacionalističkih pisaca. To su službene forenzičke istrage koje su došle do istog zaključka kao Woodrow Wilson 1918. Samo Bog i more znaju što se dogodilo. Intelektualno najpošteniji stav prema Bermudskom trokutu nije ni potpuna lakovjernost, ni apsolutni skepticizam. To je priznanje da zona predstavlja doista iznimna fizička i okolišna obilježja, da su ta obilježja sposobna proizvesti nesreće bez presedana u drugim regijama svijeta i da neki od slučajeva zabilježenih u zoni nemaju zadovoljavajuće objašnjenje s dostupnim podacima i sadašnjim modelima. To ne zahtijeva prizivanje nadnaravnog, zahtijeva jednostavno prihvaćanje da znanstveno znanje ima granice, da oceani i dalje ostaju najneprijateljskije okruženje za forenzičko istraživanje na planetu i da postoje fizički fenomeni koje suvremena geofizika, oceanografija i meteorologija mogu identificirati kao moguće kandidate za objašnjenje, ali ih nisu mogle dokazati kao potvrđene uzroke u konkretnim slučajevima. Moderna znanost nudi djelomična, ali ne objedinjena objašnjenja. Metanski hidrati stvarni su u području i mogu potopiti brodove u sekundama. Lokalno geomagnetske anomalije dokumentirane su i mogu utjecati na analogne instrumente. Podmorska topografija i golfska struja mogu učiniti da ostaci nestanu s iznimnom učinkovitošću. Meteorološki obrasci područja mogu proizvesti smrtonosne uvjete neuobičajenom brzinom. Portorikanski jarak stvara dubine koje forenzičke potrage čine tehnički nemogućima u većini slučajeva. Svaki od tih faktora stvaran je i mjerljiv. Nijedan od njih, ni svi zajedno, ne objašnjava zadovoljavajuće ukupnost dokumentiranih slučajeva, osobito onih u kojima su cijele posade nestale s netaknutih brodova, gdje su instrumenti otkazali u više zrakoplova istodobno, ili gdje su zrakoplovi na nekoliko minuta od svog odredišta isparili bez traga u dostupnim područjima potrage. Ono što je najupečatljivije pri sustavnom pregledu dostupne dokumentacije nije količina misterija, nego dosljednost njihova oblika. Najneobjašnjiviji slučajevi Bermudskog trokuta nisu obične nesreće uvećane narativom.
To su epizode u kojima dostupni dokazi aktivno upućuju protiv konvencionalnih objašnjenja, gdje su stroge službene istrage provedene najboljim dostupnim resursima u svoje vrijeme završile istim priznanjem neznanja i gdje protok vremena i tehnološki napredak nisu proizveli konačne odgovore, nego samo sofisticiranije teorijske kandidate koji se i dalje ne mogu provjeriti u konkretnim slučajevima. Detalj koji se rijetko spominje u analizama Bermudskog trokuta jest da incidenti nisu prestali s poboljšanjem navigacijske tehnologije. Desetljeća najveće koncentracije dokumentiranih nestanaka su 1940., 1950. i 1960. kada je zračni promet iznad zone enormno porastao, ali su navigacijski instrumenti ovisili o magnetskim kompasima, mehaničkim žiroskopima i radionavigaciji. Dolaskom inercijskih navigacijskih sustava 1970-ih i satelitskog GPS-a 1990-ih, učestalost neobjašnjenih incidenata znatno se smanjila, ali nije potpuno nestala. Najvjerojatnije objašnjenje jest da je moderna tehnologija uklonila ranjivost na elektromagnetske anomalije koje su pogađale analogne instrumente, znatno smanjujući broj nesreća pripisivih dezorijentaciji i instrumentalnom kvaru. Ali drugi faktori, geološki i oceanografski, i dalje su prisutni i neizmijenjeni. Bermudski trokut i dalje je, u 2026. regija u kojoj se susreću fizika oceana, geologija morskog dna, granice forenzičke tehnologije i najdublji misteriji ljudske navigacije. Zona ne zahtijeva nadnaravna objašnjenja da bi bila izvanredna. Zahtijeva jednostavno priznanje da na planetu postoji barem jedno mjesto gdje je ocean čuvao svoje tajne s dosljednošću i učinkovitošću koje nadmašuju svako objašnjenje dostupno do sadašnjeg trenutka.